Pogledat ćemo sada prilog Tanje Vukao, inače, dakle, jedan poetski prilog. Evo, idemo. U sebi nosim sjever, bezimenu prazninu, kristalno bijelu, modru, veličanstvenu i sjetnu. Svjetlucavo mi inje maše na rubovima ledenih dolina, tamo gdje vukovi šute, dok snijeg im tamu pokriva. U sebi nosim sjever i sanjam hladne šume, bistre i mrzle potoke, vijugave i spretne. Daleki gordi sjever pod vječnim plaštom leda, što čisti svaku suzu, čisti svaku uprljanu stazu. Promatram ga njema, nikad toliko u razgovoru, sama u kristalnoj pustoši, nikad toliko ispunjena. U sebi nosim sjever, on poziva na žrtvu, na odricanje od želja, poput samostana miran. Ponosan i jasan, uz kog sve nestalnosti minu, utihnem i slušam mir kojim odjekuje. Grlim njegovu ledenu čud, nikad toliko utopljena, spremna na oluje, njegov oštri dah je blagoslov. Moj stalni pratilac sjever zauvijek me zove, da puni me čistoćom, jer ga spremno primam, zahvalna sam vječno, u sebi nosim sjever, dao mi je moć da proslavim naš dom.